Ovaj zadatak iz analitičke geometrije može biti zadan u matematici za prvi razred srednje škole ili u matematici za treći razred srednje škole. Zadatak glasi: kako glasi jednadžba pravca koja prolazi točkom t minus 1, 3 i okomita je na pravac 3x minus 2y plus 4? Prvo treba nacrtati tu točku u koordinatnom sustavu, znači idemo je ovdje, već sam je nacrtao naprijed, i treba nacrtati ovaj pravac. Pravac ćemo najlakše nacrtati tako da ga prevedemo u eksplicitni oblik. Dakle, pišemo ovdje nam je implicitni, minus 2y jednako je minus 3x minus 4 puta minus 1 polovina i ostaje nam y je 3 polovine x plus 2. Sad radimo tablicu, x i y. Uzmimo za x da je 2 i za x da je 0, recimo. Ajde. Ako x je 2, imat ćemo 3 polovine puta 2, 2 i 2 nam se krati, ostane 3 plus 2 i to je 5. Ako je x 0, 3 polovine puta 0 je 0, plus 2 je 2, znači naš pravac prolazi kroz točke 2, 5 i 0, 2. Dakle, tu nacrtamo točku 0, 2 i nacrtamo točku... Dakle, nacrtamo točku 0, 2 i nacrtamo točku 2, 5 i kroz njih povučemo pravac. Tražimo pravac koji prolazi točku T i okomit je na taj zadani pravac. To bi bilo skicirajući ovakav izgled. Jel? Sad to treba analitički izračunati. Primijetimo da su pravci okomiti, jel? A ako su okomiti, tada vrijedi uvjet okomitosti. A dva pravca su okomita ako su im koeficijenti smjera u odnosu, dakle k2 je minus 1 kroz k1, ili ako se radi o prvom razredu srednje škole, onda pišemo a umjesto k, ali to nam se odnosi isto na koeficijent smjera. Dakle, pišemo a2 je minus 1 kroz a1. Kako je u našem slučaju koeficijent prvog zadanog pravca 3 polovine, k2 je minus 1 kroz 3 polovine. Kad riješimo ovaj dvojni razlomak, dobijemo da je k2 je minus 2 trećine. Ili, ako se radi o prvom razredu, a2 nam je minus 2 trećine. Jednadžba pravca zadanog sa jednom točkom, dakle točka nam je minus 1, 3, znači ovo je x1, y1, i koeficijentom smjera minus 2 trećine, se odredi tako da se upotrebi formula y minus y1 jednako je k2 puta x minus x1 ili a2 puta a2 puta x minus x1. Dakle, pišemo y minus y1 je 3, jednako je k2 nam je minus 2 trećine puta x minus minus 1, pa imamo y minus 3 jednako je minus 2 trećine puta x plus 1. Napravimo si malo mjesta, pa pišemo dalje y minus 3 je minus 2 trećine x, minus 2 trećine množi zagradu, pa imamo minus 2 trećine. Prebacimo ovu trojku na drugu stranu i dobijemo y je minus 2 trećine x plus 3 minus 2 trećine. Sad ovo stavimo na zajednički nazivnik, ovdje je kroz 1, znači zajednički nazivnik je 3, 3 puta 3 je 9, minus 2 je 7, dakle... Jednadžba našeg pravca glasi minus 2 trećine x plus 7 trećina. To je eksplicitni oblik ove jednadžbe pravca. Dakle, traženi pravac ima jednadžbu, y je minus 2 trećine x plus 7 trećina. I to je ovaj pravac ovdje. I to bi bilo to. Još puno zadataka na tu temu analitičke geometrije za prvi razred srednje škole i treći razred srednje škole potražite na našoj web stranici i u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka za prvi razred srednje škole i za treći razred srednje škole.